U povodu obilježavanja 100. obljetnice poznatog opatijskog šetališta obalnog puta Lungomare, danas je na dijelu šetnice iznad jaht kluba Opatija, gdje je dovršena rekonstrukcija toga dijela šetališta, održana promocija aktivnosti na uređenju šetnice, ali i onih koje će slijediti u sklopu obilježavanja ovog značajnog događaja za Opatiju. Lungomare je opatijski brend, naveo je tom prigodom gradonačelnik Ivo Dujmić. I to jedan od najpoznatijih i svakako zaslužuje permanentnu brigu i ulaganja kako bi i u narednih 100 godina bio to što jest. Zaštitni znak grada, jedna od najljepših šetnica u Europi. Grad Opatija ukupno je u obnovu i uređenje šetnice, čiji su radovi pri kraju, uložio 4,2 milijuna kuna, a intenzitet opatijskih ulaganja prati i općina Lovran, čijom rivijerom šetnica također prolazi. Mislim da je šetnica zajednički brend ugostiteljstva Opatije i Lovrana. Načelnik općine Lovran Emil Gržin naglašava da je Lovran uložio u posljednjih 3 do 4 godine oko 4,8 milijuna kuna u održavanje lovranskog dijela Lungomara, obnovivši ogradu, postavivši novu rasvjetu, no novo popločenje nije bilo izvedivo u ovoj financijskoj konstrukciji. Negdje 1885. godine kada su u Opatiji postojala 2 hotela, a u to vrijeme još nije bila službeno proglašena lječnica. Direktorica turističke zajednice Opatije Jasna Doričić-Sanković navela je kako je šetnica neraskidivi dio Opatije, njezine turističke povijesti i budućnosti, te da turistička zajednica namjerava i u daljnjim ulaganjima raditi na promociji Lungomara kao jedinstvene šetnice. Kvaliteta mora, gospodarenje plažom, skupljanje otpada, estetski izgled plaže, spasilačka služba, prilagodljivost osobama s invaliditetom, ugostiteljska ponuda, kriteriji su koji se ocjenjuju prilikom dodjele plave zastave nekoj od plaža, a plaža u Ujčićima danas je po 8. godinu zaredom na Jarbol podigla plavu zastavu. Uz prigodni program svečanosti zastavu su podigli gradonačelnik Opatije Ivo Dujmić i Nikola Perčić, proglašen najboljim kupališnim radnikom lani. Plava zastava je oznaka kvalitete i mi smo ponosni da je imamo priliku danas podići, izjavio je gradonačelnik Dujmić. Pod učkom kućice bele, miće kod sudice vele, bele zidići crijeni krovićinake, a pčići kantaju. Lokalna samouprava je najodgovornija za uređenje plaža na svom području. Dujmić je na kraju naveo i kako je očito bio u pravu kada je primijetio da plaža na Slatini ne udovoljava kriterijima za dobivanje plave zastave kao oznaku kvalitete.